odavanje počasti poginulim, umrlim i nestalim hrvatskim braniteljima minutom šutnje.
Thank you.
nekako me srce se stegne kad se sjetim dana preko kad sam bio, kad smo dobili zapovjed za povlačenje i kad je prvi čamac došao i krenuo i nažalost gledao sam, gurnuo sam ga da bude stvar ljepša, pun naših artista i okrenuo se i nestao je pred očima. Srce mi je htjelo puknuti, ali si ne možete, nažalost, pomoći. No, što je tu je, život ide dalje. Zato je bitno da se ovako okupimo i da pričamo o toj našoj povijesti, da se ne zaboravi i da se ne ponovi. Hvala vam lijepo svima što ste došli i nastavljamo dalje po protokolu prema Gori. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Krupicu, da smo se podsjetili na ove teške dane koje svi pamtimo. To je bilo za nas jedna od najkrvavijih bitaka koje smo mogli u Domovinskom ratu provesti. Sada bih zamolio donačelnika općine Dvor, gospodina Franju Juranovića, da nam se obrati kao domaćinu Domovinskog grada. Kad sam gledao da oslobađao bilo koji dio Lijepe naše, tad se oslobađao i Dvor. Nažalost, Dvor je zadnji oslobođen vojnim operacijama Oluje 95. Kao isto što vama pripada ta zahvalnost da ste učvrstili ovu granicu jer se neprijatelj skoncentrirao. U toj akciji puno je naših prijatelja, naših suboraca poginulo. Općina Dvor uvijek će voditi brigu o tim mjestima gdje se ističu mjesta zahvalnosti i gdje ćemo uvijek voditi brigu o našim. Ja sada bih se molio fra Silvija Štjepanovića da preuzme molitvu za Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus podiže oči k nebu i pomoli se. Oče, hoću da i oni koje si mi dao budu gdje sam ja, da i oni budu sa mnom, neka gledaju moju slavu, slavu koju si mi dao jer si me ljubio prije postanka svijeta. Oče pravedni, svijet te nije upoznao, ja te upoznam, a i ovi te upoznaše da si me ti poslao. Njima sam očitovao tvoje ime i još ću očitovati. Da ljubav kojom si ti mene ljubio bude u njima i ja u njima. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Predraga braćo, obratimo se Bogu, Otcu milosrđa, poniznom prošnjom za našu braću, da i Gospodin primi milosrdno u svoje stanove i iskaže im milosrđa. Da im sve propuste blago oprostiš i primiš ih među izabrane svoje molitve. Da im djela dobra primiš i umnožiš molitve. Da im milostivo daš pristup u vječni život, molimo. Pomolimo se i za sve one koji trpe zoradi. Da srca naša k nebesima i nebeskim željama uzdigneš, molimo. A
sada sve ove prošlje, kao i one koje nosimo u svojem srcu, zaključimo riječima molitve kako nas je naučio Isus Krist, a također tim riječima preporučimo našu dragu braću, naše drage hrvatske mučenike, vječnome i svemogućem Ocu. Oče naš, svemogući vječni Bože, ti zajedno nad živima gospoduješ kao i nad preminulim. Smiluješ se svima za koje unaprijed znaš da će vjerom i djelima biti tvoji. Ponizno te molimo za našu dragu braću za koju odlučili smo moliti i koji ili još sada žive na svijetu ili su već preselili u vječnost, po zagovoru svih svetih tvojih, milosrdno ih primi među svoje stanove, ubroji ih među svoje svete mučenike i neka zadobiju oproštenje svih svojih grijeha po Kristu, Gospodinu našem. I blagoslov svemogućega Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sašao na vas i ostao vas da. Pođimo. Današnji protokol u dvoru smo priveli kraju. Sada vas molim da se uputite prema dubici kod spomenika u 11 sati. Nastavlja se obilje. Ivan.
počasti poginulim, umrlim i nestalim hrvatskim braniteljima minutom šutnje. Dame i gospodo, nakon 22 godine smo se ovdje okupili kao što se okupljamo svake godine. Htio bi na ovom trenutku malo da se podsjetimo kako je prije 22 godine druga gardijska brigada dobila zadaću u akciji UNA. Brigada je dobila dva smjera napada. Prvi smjer Dvor na Uni i drugi smjer Dubica.
u Dvoru na Uni i postrojbe su bile druga pješačka bojna, prva pješačka bojna i tu su bile glavne snage napada i izvršenja borbene zadaće. Pomoćni smjer, tako zvani, a isto je bio tako važan kao i onaj tamo, dobila je zadaću prva pješačka bojna, zvane Crne mambe. Vrijeme je bilo isto ovako lijepo poslije 12 sati, ali ujutro rano. Bilo je maglovito i rijeka Una nije izgledala ovako kao sada. 7 dana je padala kiša i rijeka se razlijevala. Tako da nije bilo moguće prići rijeci pješice, nego smo morali to izvoditi čamcima od prostora gdje je bilo moguće prići rijeci. Moramo se podsjetiti i spomenuti da je to bila vrlo krvava akcija i vrlo teška bitka. Svi mi znamo da je najteže izvoditi borbena napadna djelovanja. Lakše se braniti od napadanja. A k tomu, ako je napadno djelovanje sa prelaskom preko rijeke, to je i osloženije. A ako je rijeka divlja i nemoguće je napraviti most ili neke druge prelazne prepreke, odnosno mostove, tada je ta zadaća još teža. Svi smo mi toga bili svjesni i svjesno smo išli izvršiti tu borbenu zadaću. Da bismo se sad podsjetili zašto je uopće došlo do te borbene zadaće, ja ću vam pročitati sljedeće. Kako bi se Srbe na popuštanje u pregovorima u Bosni i Hercegovini, Sjedinjene Američke Države predložile su predsjedniku Republike Hrvatske dr. Franji Tuđmanu da pokrene vojnu akciju UNA 95. Predlog SAD-a je bio da Hrvatska vojska zauzme Bosanski Novi, Prijedor i Sanski most Hrvatske vojske UNA 95, koja se provodila 18. i 19. rujna 1995. godine. Na širem području Pola. U akciji UNA sudjelovale su postrojbe zbornog područja Zagreb, 1. gardijska brigada Tigrovi, 2. gardijska brigada Gromovi, 17. domobranska pukovnija Šunja, 125. domobranska pukovnija i 121. domobranska pukovnija. Dio snaga 202. brigade protuzračne obrane i dio snaga zbornog područja Bjelovar, koje su sudjelovale u akciji na smjeru Jasenovca. Akciju je vodio zapovjednik zbornog područja general Marijan Mareković. Nažalost, ova akcija odnijela je mnoge živote hrvatskih branitelja. U akciji je poginulo 26 pripadnika Gromova, 111 ih je bilo ranjeno ili ozlijeđeno. Poginulo je 7 pripadnika 1. gardijske brigade Tigrovi i 2 pripadnika se još uvijek vode kao nestali i 28 Tigrova je ranjeno. Gospodo, meni je sada ovdje trenutno velika čast pozdraviti uvažene goste. Posebna mi je čast ovdje pozdraviti izaslanika ministra branitelja Tome Medveda, gospodina Ilju Vučemilovića, koji je ujedno i predsjednik udruge ratnog veterana Tigrović. Čast mi pozdraviti ovdje izaslanika gradonačelnika grada Zagreba, našeg suborca Milorada Dena. Načelnica općine. Posebno mi je čast pozdraviti roditelje naših poginulih suboraca. Pozdravljam i načelnicu općine Ružicu Karagić, koja je općina. Da. Ovoga. Nisam i baš sve pribili. Poginuli nestali Gromova. Izaslaniče ministra hrvatskih branitelja, izaslaniče gradonačelnika grada Zagreba, poštovana predsjednice gradske skupštine Sisačko-moslavačke županije, načelnica općine, dragi moji Gromovi, drago mi je da vas i svi ostali gosti uzvanici, drago mi je da vas mogu pozdraviti ovdje na Uni, evo samo kratko, jer smo bili u Dvoru i sada nastavljamo dalje. Unu koja je protekla tamo negdje ne možemo vratiti, isto kao što ne možemo vratiti ni naše poginule, ali možemo obilježavati, misliti na njih, doći na ovakva mjesta i obilježiti upravo ova mjesta tragedije gdje su ti naši suborci poginuli, ostavili kosti za domovinu. Možemo pričati o toj našoj povijesti, kako je bilo da naši naraštaji znaju cijeniti ono što smo mi prošli da bi oni živjeli u bolji. Evo, hvala vam lijepo
na prilici da sam mogao i to reći sve vas pozdraviti i evo nastavljamo dalje s protokolom. Sve dobro vam želim. Hvala predsjedniku Udruge ratnih veterana Gromovi. Sada bih pozvao učesnika akcije UNA i pripadnika pričom tada ročnog sastava Hrvatske vojske koji je zajedno sa Crnim mambama bio sudionik ove akcije, koji je kao mladi ročni vojnik čamcem prebacivao snage preko rijeke i vraćao ranjenike natrag. Vojnik Saša Vuković, izvolite. Dobar dan svima. Šta reći? Drugobitnica tužna. Drago mi je da se skupimo, svake godine dođemo. To je bila moja dužnost i obaveza. Ne smatram to ništa specijalno. Bio sam hrvatski vojnik bez obzira na rođenje, bila je moja dužnost i obaveza. Čast mi je iznimna bila što sam mogao u tim godinama eto, sudjelovati sa legendarnim Gromovima, legendarnim mambama u akciji. I uvijek bi to ponovio. Eto, danas smo prijatelji, tako družimo se, čujemo se, vidimo se. Ja pokušavam uvijek doći, evo i danas došao s posla tu i da, želim reći da dok god možemo, moram uvijek dolaziti i obilježavati, nikad nećemo dobro. Hvala vam. Hvala Saši Vukoviću. On je u ono vrijeme pokazao toliko hrabrost da čak i nije bio svjestan koliko je radio, koliko je činio veliko djelo. Ponašao se i radio kao da je profesionalac, kao da je pripadnik Crnih mambi od prvog dana. Hvala mu. A sada bih zamolio učenicu osnovne škole, Kozarac, da izrecituje jednu pjesmu. Najsvetija žrtva, Nikola Miličević, pritisnuti tušmarskom najezdom, odjednom postadosmo svjesni. Jedno je domovina u suncu i tišini, a drugo u krvi i smrti. Jedno je kada je poklanjamo radost, a drugo kad za nju dajemo život. Ova druga mnogo je teža i dublja. Ona urasta u nas i mi urastamo u nju svim svojim korijenjem. Svakom kapi svoga znova, svakom suzom i svakim drhtajem svojih ruku i svog srca. Ona ostaje tako u nama i s nama kroz dane i stoljeća. Ostaje kao ono što je našom krvlju zapečaćeno i našim životom označeno. Ostaje kao posvećeni oltar na kojem je jednom u zlo doba zapaljena najsvetija žrtva. Jer je takva, ona nikada neće ugasnuti. I njen dim će kroz vjekove kazivati da smo krvlju do svjetlosti uzdigli lice svoje neuništene Gospodine. Hvala na uvodnim stihovima. A sada je prilika da se ja ispričam u onom svom neznanju prilikom pozdravljanja, jer ja nisam profesionalni moderator i zato bih sada pozdravio i zamolio Ružicu Karagić, koja je načelnica općine Hrvatska Dubica, da nam se obrati prigodnim govorom. Da sam poznao ranije vaše ljude. Poštovane obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovani pripadnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, uvaženi gosti, drage sugrađanke i sugrađani, okupili smo se danas ovdje kako bismo obilježili 22. obljetnicu vojne akcije UNA 95. Svim hrabrim hrvatskim braniteljima koji su dali život za slobodu naše domovine izražavamo našu iskrenu zahvalnost, a svim obiteljima poginulih u ovoj akciji našu iskrenu sućut. U ime općine Hrvatska Dubica i u svoje osobno ime zahvaljujem Udruzi ratnih veterana druge gardijske brigade Gromovi kao organizatoru ove komemoracije. Također se zahvaljujem i svima vama, sudionicima ove komemoracije, koji svojim dolaskom redovito svake godine odajete počast i iskazujete dužno poštovanje prema poginulim hrvatskim braniteljima. Hvala lijepa.
Hvala lijepa načelniku općine Hrvatska Dubica. Sada dajem riječ učenicima osnovne škole sa stihovima. Zemlja Hrvatska. U početku bjaše sunce, oko njega igrala se zemlja. U početku bjaše majka, s njom igralo se dijete. Majka mu govorila, sunce moje. U početku bjaše igra, iz igre rađala se riječi. Sunce, zemlja, zavičaj. Cvijet, kruh, ljubav, domovina. U početku bjaše ljubav. Na kraju od svega ostaje svjetlost, ljubav i zemlja Hrvatska. Sada molim predsjednicu Županijske skupštine Sisačko-moslavačke, gospođi Ivanki Roksandić, da nam se obrati. Poštovane obitelji poginulih, nestalih hrvatskih branitelja, dragi hrvatski branitelji, pripadnici 1. gardijske brigade Tigrovi, 2. gardijske brigade Gromovi i Crne Mambe, danas imam izuzetnu čast da na ovom svetom mjestu, na mjestu pogibuje vaših suboraca, odam i poklonim se s punim pijetetom u ime Sisačko-moslavačke županije svih vijećnica i vijećnika, župana i njegovih suradnika. Ovo su mjesta stradanja hrvatskih branitelja. Danas smo se poklonili u dvoru i zapalili svijeću, položili cvijeće za sve one pripadnike, sve hrvatske branitelje koji su dali svoj život u obrani domovine, ovdje u Hrvatskoj Dubici. Danas u ovaj lijepi rujanski dan moramo se prisjetiti svih onih koji su ugradili svoje živote, darovali ono što je najvažnije svakom čovjeku, a to je život. Darovali za slobodnu, neovisnu, demokratsku i modernu Hrvatsku. Hvala im svima. Hvala i vama što u ovakvim trenucima sjećate se svojih suboraca. I oni će živjeti u nama sve dok se mi njih sjećamo. Sve dok mislimo na njih, dok obilježavamo ovakve trenutke. Ovo je tužan trenutak. Naročito ove akcije UNA 95, za koju smo čuli kako je završila. Puno je hrvatske mladosti ostalo na obalama UNE. UNA svakodnevno priča tu priču. Pounje, Banovina, Slavonija. Sve su to tužni trenuci. Ova UNA prolazi i prolazi svojim tokom. Moraju zapamtiti ovakve tužne događaje i naše mlade. Jer znate, ako mi ne pričamo o onome što se dešavalo tih godina ratnih, ako mi ne spominjemo tko su bili ljudi koji su nas napadali, a zašto smo se mi branili, onda budućnost neće imati svoj cilj. U sadašnjosti moramo raditi za budućnost. Njima smo zahvalni, duboko im se klanjamo zbog ono što su nama poklonili. I danas moramo živjeti životom kakvi su oni željeli. A to je prije svega voljeti jedinu nam Hrvatsku, voljeti svoj dom i živjeti i raditi za domovinu. Neka im je vječna slava i hvala i laka hrvatska zemlja svim hrvatskim vitezovima. Hvala i vama koji danas živite i koji ste dio svoje mladosti poklonili domovini. Drago Ivanišević, Hrvatska. Ni brda nisu, ni doline, ni rijeke, ni more, ni oblaci nisu, ni kiša, ni snijeg nije moja Hrvatska. Jer Hrvatska nije zemlja, kamen, voda. Hrvatska je riječ koju naučih od majke. I ono u riječi mnogo dublje od riječi. I
ono dublje s Hrvatskom me veže, s Hrvatskom Hrvata, s patnjama njenim, sa smijehom i nadom, s ljudima me veže. Te ja, kao Hrvat, brat sam sviju ljudi i kud god idem, sa mnom je Hrvatska. Hvala učenicima osnovne škole Ivan Kozarac. A sada bih zamolio našeg suborca Tigra, gospodina Ilju Vučemilovića, izaslanika ministra branitelja Tome Medvede. Izvolite. Poštovane obitelji poginulih Romova, prvenstveno vama se s osobitom čašću ovdje obraćam, cijenjeni predstavnici lokalnih županijske vlasti, gospodine izaslaniče gradonačelnika grada Zagreba, dragi invalidi, suborci, dragovoljci, čast mi vas je ovdje danas pozdraviti ispred ministra hrvatskih branitelja, našeg kolege i suborca, gospodina Tome Medveda. Danas smo danas ovdje došli i čuli ponešto o operaciji Una. Činjenica da je to jedna od krvavih bitki bila, pa nažalost nije polučila rezultat koji je trebala. Ali ovo je danas, malo prije u dvoru, a ovdje sad u Dubici, njihov dan. Ovo nije dan velikih govora, ovo je dan jednog posebnog poštovanja i pijeteta prema onima koji su dali najviše. Na tom tragu, svi svojim mislima, dostojno i dostojanstveno se sjetimo naše braće koji su dali najviše. Već 22 godine gledamo ovdje, uglavnom ista lica, nažalost mnogih i nema, jer nisu dočekali ovaj dan, otišli su tamo negdje gore svoje braće. Ali me veseli i raduje ova mladost i uvjeren sam da njihova žrtva i kad nas ne bude, neće biti zaboravljena. Jer ovi spomenici svjedoče o povijesti, međutim oni trebaju biti trajna opomena za budućnost svima onima koji negiraju, koji su zaboravili da je sloboda, da je Hrvatska nezavisna, samostalna, u krvi, u muci i sa velikim žrtvama izvojevana. Još jedan put vam prenosim pozdrav ministra i vama svako dobro, ako Bog da, vidimo se i do godine, barem u ovome broju. Hvala vam lijepa. Hvala našem suborcu Ilji Vučemiloviću. A sada bih zamolio naš zbor da nam otpjeva neku prigodnu pjesmu za ovu trenutku.
Zahvaljujem se Kulturno-umjetničkom društvu IEKA i učenicima osnovne škole Ivan Kozarac, koji nama svake godine oplemenjuju i uveličavaju naše obilježavanje akcije UNA. Dame i gospodo, a sada ćemo pristupiti polaganju vijenaca i paljenju svijeća. Prvi će položiti vijenac predstavnici obitelji poginulih Gromova i Tigrova i svih hrvatskih branitelja koji su bili učesnici akcije UNA. A sada će položiti vijenac predstavnici Udruge ratnih veterana 2. gardijske brigade Gromovi, Udruge ratnih veterana Tigrovi, Udruge Crne Mambe, Udruga specijalne policije OSA Sisak i Zbor Udruga hrvatskih gardijskih postrojbi. Izvolite. Hvala. Sada će položiti vijenac izaslanik ministra hrvatskih branitelja, gospodin Ilija Vučemilović sa svojim izaslanstvom. Lijepa. Sada će vijenac položiti izaslanik gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, naš suborac Demo Mildrak. Lijepa. Sada će položiti vijenac gospođa Ružica Roksandić, Ivanka Roksandić sa svojim izaslanstvom kao predsjednica županijske skupštine. Izvolite.
Hvala lijepa. Sada će vijenac položiti gospođa Viktorija Kalep u ime grada Petrinje. Lijepa. Sada će vijenac položiti načelnica općine Hrvatska Dubica, Ružica Karadžić. Sada će položiti, zapaliti svijeću izaslanstvo djelatne bojne Gromovi. Izvolite. Sada će zapaliti svijeću izaslanstvo prve bojne Tigrovi, djelatne bojne. Djelatnim pripadnicima. Sada će zapaliti svijeću pripadnici političke postaje Hrvatska Kostajnica. Hvala lijepa. Sad će zapaliti svijeću pripadnici HVIDRA-e Petrinja. Hvala lijepa. Sada će zapaliti svijeću dogradonačelnik grada Dvora, gospodin Franjo Juranić. Hvala
lijepa. A sada će zapaliti sve ostale udruge branitelji iz Domovinskog rata. Izvolite. Hvala lijepa svima. S ovim smo završili polaganje vijenaca. Za sada bih zamolio fra Silvija Šćepanovića da predvede molitvu za sve poginule i nestale hrvatske branitelje u akciji. Ona. Čitanje knjige tužaljki. Duši je mojoj oduzet mir i više ne znam što je sreća. Rekoh, dotrajao je život moj i nada koja mi od Gospodina dolazi. Spomeni se bijede moje i stradanja, pelina i otrova. Bez prestanka na to misli i sahne duša u meni. To nosim u srcu i gojim nadu u sebi. Dobrota Gospodnja nije nestala, milosrđe njegovo nije presušilo. Oni se obnavljaju svako jutro, tvoja je vjernost velika. Gospodin je dio moj, veli mi duša, i zato se unj pouzdajem. Dobar je Gospodin onom koji se unj pouzdaje, duši koja ga traži. Dobro je u miru čekati spasenje Gospodnje. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Predragi, obratimo se Bogu, Ocu milosrđa i svega dobroga, poniznom prošnjom za naše drage hrvatske bojovnike preminule, našu dragu braću hrvatske mučenike. Da ih blago primiš i uvrstiš među svete svoje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da im dobra djela umnožiš, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da im daš milostivo pristup u život vječni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za rodbinu i obitelji koji trpe poradi gubitaka svojih najmilijih, da ih u njihovoj tuzi utješiš, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ih u njihovoj boli i napuštenosti ispuniš milinom svoje ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da im uvećaš vjeru i učvrstiš nadu, molimo te. Gospodine, usliši nas. I sve ove izrečene prošnje, kao i one koje nosimo u svojemu srcu, zaključimo riječima najljepše molitve koju nas je Krist naučio i njome preporučimo duše naših mučenika vječnome i svemogućemu Ocu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Molimo, Gospodine, da naše ponizne prošnje pomognu dušama Tvojih slugu i službenika. Primi ih u svoje svete stanove, učini ih dionicima svoga otkupljenja po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. I blagoslov svemogućega Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala. Dame i gospodo, time smo priveli protokol kraju, ali nije sve završeno. Sada vas molim da se priključimo svetoj misi u crkvi Svetog Pavla u Dubicima.